Ustavni sud trebao bi ocijeniti jesu li Mostove inicijative u skladu s Ustavom. Most traži da se u Ustav unese pojam epidemije kao elementarne nepogode, te da se u buduće u Saboru dvotrećinskom većinom mogu ograničavati ljudska prava. Traže i ukidanje COVID potvrda koje se sada koriste samo u zdravstvu i na izlasku iz Hrvatske. A kako će se postaviti Ustavni sud? Hoće li Mostova saborska inicijativa da se smijene ministri Aladrović, Ćorić te potpredsjednik Milošević uopće doći na red prije rekonstrukcije? O tim temama s predsjednikom Mosta Božom Petrovom razgovara Mislav Bago. Izvolite. Hvala puno, Marija. Dobar dan, gospodin Petrov. Dobar dan. Danas je gospodin Raspudić ponovio još jednom zanimljivu izjavu da ne vjeruje da će Ustavni sud prihvatiti nijednu vašu inicijativu i ostavio otvorenu mogućnost da ćete vi možda krenuti u prikupljanje potpisa za referendum da se ukine Ustavni sud. Koliko je to izgledno? Što se tiče referenduma i drugih referenduma, mamo mi pričekati da vidimo što će taj famozni Ustavni sud sada odlučiti. Ja bih volio samo jednu stvar, što nije, taj sud nije, ne pripada pravosuđu. To je njegov je naziv Ustavni sud, a zapravo u njemu nisu suci, to su neki ustavnopravni stručnjaci. Sve evropske zemlje imaju ustavne sude. Tako je, ustavnopravni stručnjaci neki, a neki su prekaljeni političari iz redova HDZ-a, SDP-a. Francuski ustavni sud je ovdje bivši ministar, samo da vam kažem. Slično je u Njemačkoj. Ja samo govorim da tu napravimo distinkciju, to ne pripada pravosuđu, to je jedno političko. To znamo, to je zasebno tijelo. Tako je, to je vrlo bitno za naglasiti. Dakle, političari redom, mahom iz HDZ-a i SDP-a će donositi tu odluku. Je li ta ideja, ako vas se odbije, referenduma za ukidanje Ustavnog suda na stolu? Pa o tom potom, to ćemo vidjeti, ali ja bih volio i u ovom trenutku građanima reći, ova dva referenduma, ove dvije referendumske inicijative su inicijative za budućnost. Jer ako se ne provede sada referendum, sav onaj kaos, ono ludlo koje se događalo dvije godine, ona dvostruka pravila i dvostruke igre će se ponoviti vrlo vjerojatno ponovo na jesen. Zašto? Pa to vladajućima odgovara. Vi toliko inzistirate da se dvotrećinskom većinom ograničavaju ljudska, da se mogu ograničiti ljudska prava i da to mora biti ugrađeno u Ustav. Dakle, recite mi, da li imate primjer neke europske zemlje koja se borila s COVID-om da je tražila dvotrećinsku većinu da se ograničavaju ljudska prava? Mogu vam, apsolutno svaka zemlja će vam u trenutku kada ograničava prava i slobode, zato tražiti širi konsenzus. Inače bi bili u diktaturi. Koja je to napravila? Ali znate što je zanimljiva stvar? Znate kao šta se u Italiji definiralo u trenutku kada je bio COVID? Krizno stanje. Dakle, parlament je izglasao krizno stanje. Svaka zemlja su drugačije funkcionirala, ne možemo reći, talijanski pravni sustav i naš komparirati. Mi imamo u našem ustavu vrlo jasno definiran upravo ovaj pojam. Znate što je zanimljiva stvar? 2014. ustavno-pravni stručnjaci koji danas govore da je nepotreban ovaj referendum, iste stvari su govorili da je potrebno 2014. Vi u ovom jednom pitanju želite da Sabor dvotrećinskom većinom može donositi odluke kojim se ograničavaju ljudska prava. Dakle, mi tražimo... Zašto niste tražili da mora? Jel ovo da i prođe na referendumu i može, vladajući bi se opet pozivali na jedan ili drugi članak? Ne. Dakle, nama je cilj da se stavi u članak 17 da u trenutku javni ugroza i epidemije da se donosi dvotrećinskom većinom. A može? Kod vas to i može. Ne, u članku 17 je može. Zašto? Zato što to donosi na prijedlog vlade Sabor. Dakle, to se na takav način treba staviti. To što oni izigravaju sustav i umjesto članka 17 koji je danas jasan da se treba raditi dvotrećinskom većinom i to oni pokušavaju se igrati i uzimaju članak 16. Ali dobro. Da riješimo vašu inicijativu saborskoj proceduri da se ide na smjenu Miloševića, Aladrovića i Ćorića. Naravno. Nije li to zapravo propao projekt s obzirom da će prije premijera rekonstrukciju napraviti? Pa nažalost, da se nas i ostatak oporbe poslušao prije mjesec dana, to ne bi bio propao projekt. Ali, zar je previše tražiti da 20 ljudi u državi, 20 ministara bude nekorumpirano? Izbilja mislite da ste se vi u oporbi ujedinili da bi vam Andrej Plenković rekao ok, idemo na saborsku raspravu pa raspravljamo? Pa ne, ali bi mjesec dana manje korumpirani ljudi sjedili u vladi. Ali svi smo znali već prije mjesec dana da će on izaći iz vlade.
Pa jesu izašli iz vlade? A izaći će za jedan ili dva? Izaći će, možda bi izašli tek za dva mjeseca da mi nismo skupili potpise. Ste baš sigurni u to? U 1000% siguran. Da Andrej Plenković vaš sluša. Ne, Andrej Plenković se boji percepcije naroda. A nas bi vjerojatno utopio čaš vode da može. Ali vi ste sigurno zadnji kojeg se on boji u Mostu. Pa ni što se tiče straha. Nećemo biti odvjetnik. Ja, ne, meni ne treba njegov strah. Meni treba da on savjesno i čestito vodi ovu državu. A time što odobrava da u njegovoj vladi stoje korumpirani, ljudi skloni klijentelizmu, to znači da ne radi dobro. Ali HDZ i usprko svega toga ima stabilni rejting gotovo 30%. Prema tome, on radi ono što njegovim biračima odgovara. Njegove birače to ne smeta. Znači, meni to nije problem, ali onda ljudi trebaju u Hrvatskoj se složiti da većini odgovara korumpirani sustav. Ali ja zato i pozivam one heroje dnevnog boravka da konačno izađu iz svoga dnevnog boravka pa na dan izbora, kad imaju priliku promijeniti stvari, da onda promijene stvari. Hvala vam puno, gospodine Petrov. Kao što znate, ta Mostova inicijativa o referendumima odlazi na Ustavni sud i to je jedini vremenski rok koji je propisan zakonom o referendumu. Ustavni sud u 30 dana mora se očitovati, ocijeniti da li su pitanja u skladu s Ustavom i ne i vratiti sve Hrvatskom saboru na konačno odlučivanje.